U povodu blagdana Svetog Nikole, čelnici grada Splita i županije Splitsko-dalmatinske posjetili su tri splitska doma i tim povodom uručili darove i novčane poklone. Ugodno iznenađenje u obliku slatkih paketa razveselilo je štićenike dječjeg doma Maestral koji su čelnike grada i županije dočekali pjesmom. Osim slatkih paketa, dožupan Luka Brčić je domu u ime županije uručio 10.000 kuna, dok je savjetnik gradonačelnika Ante Mladineo u ime grada predao 5.000 kuna. Na koji način će utrošiti taj novac, otkriva ravnateljica doma Edita Maretić. Iskoristit ćemo novac za zimovanje i školske djece i ove vrtiške djece. Gdje će školska djeca otići na zimovanje nismo još odlučili, evo ovih dana tražimo, svakako će biti u Hrvatskoj, a vrtići već tradicionalno četvrtu godinu odlaze na Blidinje i to je stvarno jedno predivno iskustvo za njih i zapravo tih uspomena žive sve do narednog ljeta. Tako da mislim da će stvarno biti dobro iskorišten novac. Djeca smještena u ovoj ustanovi dolaze iz nefunkcionalnih obitelji u kojima su bila odgojno i emocionalno zanemarivana, a u pojedinim slučajevima i zlostavljena. Stoga im dom nastoji pružiti što bolju skrb sve do njihove 21. godine. Svečano je bilo i u Centru za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj. Štićenicima je također uručen slatki paket i novčane donacije od grada i županije. Inače, Županija Splitsko-dalmatinska tijekom cijele godine daje novčane potpore domovima. Nastojimo u okviru naših mogućnosti cijelu godinu biti tu i pomoći normalno, ali evo danas je takva prigoda, ovo vrijeme pred Božićnih blagdana. Nastojimo evo, razveseliti djecu i sve štićenike takvim skromnim poklonima. Inače, danas je Sveti Nikola, pa je to posebna prigoda. Prigoda je čestitati svim Nikolama današnji njihov dan, a svim ovim našim dobrim curicama, dječacima, evo, uveseliti nastojimo ovaj dan. Donaciju grada Splita je uručila Ines Milina Ganza, pročelnica službe za prosvjetu i tehničku kulturu grada Splita. Iako se radi o ustanovama koje nisu u ingerenciji grada Splita, nego ministarstva, meni je jako drago da evo, ove godine po prvi put sam imala čast da obiđem i ustanove socijalne skrbi i da u ime grada Splita uručim svim korisnicima ustanove slatke pakete kao i jednu malu financijsku pomoć ustanovi u iznosu od 5.000 kuna koja je već uplaćena na žiroračun. Centar Slava Raškaj se bavi odgojem, obrazovanjem i rehabilitacijom djece i mladeži s oštećenjem sluha i govora, te djece i mladeži s cerebralnom paralizom, a ova donacija će itekako dobro doći. Darovi grada i županije u financijskom smislu nam znače dosta, jer nam koristimo ih uglavnom za nabavu opreme i nekih dodatnih stvari koje ne možemo financirati redovnim putem, jer naravno da proračunska sredstva nikad nisu dovoljna. Grad i županija isto tako već puno puta na naše obraćanje i zamolbe izlaze nam u susret i financiraju isto tako nabavu opreme za uvođenje nekih novih programa. Odmah potom čelnici grada i županije posjetili su specijalni centar za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači i njima su uručili prigodne poklone, ali i one novčane.